Sveučilište Josip Jurje Strossmayer i Hrvatska zajednica inovatora potpisali su sporazum o suradnji, a veliki ovo iskorak u inovacijski sustav kao temelj razvoja hrvatskog gospodarstva. Prvo sveučilište koje smo učlanili u Hrvatsku zajednicu inovatora bilo je sveučilište u Zagrebu kao najveće središte, inovativno središte u Republici Hrvatskoj. To je bilo 16. godine. Nakon toga smo učlanili prije 3-4 godine još 15 fakulteta, jer ono što mi kao Hrvatska zajednica inovatora već više od 20 godina govorimo, negdje počeli smo tamo, evo, 2005. konkretno, tvrdimo da bez suradnje akademske zajednice i gospodarstva neće biti gospodarskog razvoja u Republici Hrvatskoj. Istina je da mi već unutar sveučilišta preko našeg trgovačkog društva Tere Tehnopolis transferiramo i to znanje i tehnologiju, da li su to inovacije, da li su to projekti ili nešto treće, ali svakako da je ovo dobra prilika da potpisivanjem sporazuma sa Hrvatskom zajednicom inovatora potpišemo i taj vid suradnje, već imaju 15 godina tradiciju, da na nacionalnoj razini se pruži prilika upravo članovima akademske zajednice da predoče gospodarstvu što se radi, u kojim pravcem treba ići znanost kako bi upravo digli tu proizvodnju tog gospodarstva na višu razinu. Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera svoj status u Hrvatskoj zajednici inovatora zaslužilo je kroz niz projekata koje provode, a vezani su uz inovacije. I koje se više i više zapravo rezultiraju pravim transferom znanja u privredu, patentima i svim onim što se danas od jedne moderne zajednice znanstvene očekuje. Prije svega ja uvijek volim reći, glavna inovacija koju mi svake godine poručujemo jesu naši studenti koji uistinu u privredi postižu značajne rezultate. Ministarstvo poljoprivrede kroz sve svoje programe i inicijative, posebice kroz zajednički plan zajedničke poljoprivredne politike, strateški plan, financiramo i dodatno nagrađujemo sve one koji uvode inovacije, što kroz povećan intenzitet potpore, što kroz dodatno nagrađivanje korisnika koji idu u investicije, a isto tako podupiremo formiranje operativnih skupina koje istražuju određena primijenjena istraživanja u poljoprivredi kako bi se stvorila nova znanja i prenijela u praksu. Međunarodni sajam inovacije u poljoprivredi AgroArka do sad je održan 14 puta, no nikada na istoku Hrvatske. Očekuje se i obično na takvom sajmu bude oko 3000 posjetitelja. Tu se osigurava preko 900 noćenja na ovim prostorima i zapravo se može biti dijelom u ta 2-3 dana koliko sajam traje, dijelom inovacija koje se u poljoprivredi ili koriste ili će biti kroz iduću godinu do dvije realizirane. Ja jako lijep sajam gdje se predstavljaju znači inovacije, skup ljudi, jako velika posvećenost i mladih ljudi koji su zainteresirani za inovacije i to je nešto što mi trebamo pratiti. Inovacije su neki trend i bez inovacija se ne može. Inovacije su ono, znači, inovacije moramo pratiti kako bi bili u trendu, a inovacije, mnogi ljudi nisu upoznati s inovacijama i tako smatram da i Osijek bi bilo pravo središte za informacije koje može pružiti, jer stvarno imamo potencijala, veliki broj studenata, mladih koji su željni, znači, pokazati svoje inovacije, vještine i tako da očekujem da će biti jako velik odaziv i jako velika posjećenost. Prođe li sve u redu sa prvim sajmom AgroArka u Osijeku, grad na Dravi će status domaćina dobiti i u naredne 2 godine.